Pozdrav ljudi, ovdje je Serpent Smiles i danas ću vam pokazati kako da napravite svoje ime na desktopu. Znači, to bi izgledalo ovako nešto. Znači, ja ću sad to na brzinu da uradim. Znači, ovdje vi nazovete folder po vašem imenu. Evo, ja ću da ga nazovem nešto bla bla bla. Dobro, to već imam. Evo, nešto ću da izlupam. Znači, idete properties, idete, samo da ga nađemo gdje je, idete na ovo customize, idete change icon i nađete ovako gdje je ovo prazno. Znači, mogu ja sad gdje hoću, ja ću evo na primjer ovdje. I idete OK, znači idete Apple, OK i vidite, taj folder se ne vidi. Znači, evo ja ću sada ga preimenujem u moje ime i vidite, znači refreshujete i to vam se ne vidi. Znači, to je mnogo dobra fora ako želite da radite nešto, da zezate svoje prijatelje i ok ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!